25. novembra. O-kanal. Gledaj i uživaj. Vatrogasci u Federaciji Bosne i Hercegovine suočeni su s brojnim poteškoćama. U mnogim gradovima nedostaje opreme, ali i ljudstva. Bilo je slučajeva da nemaju ni gorivo. Zakonsko rješenje kojim su vatrogasci priključeni civilnoj zaštiti nije se pokazalo najboljim. Vatrogasci u općini Pale Prače rade od 8 do 16 sati radnim danom. Ostalo vrijeme su u pripravnosti, neki u Sarajevu gdje i žive. Imamo 4 vatrogasca, vozača, imamo određenu opremu koju smo dobili od Danskog komiteta, navalno vozilo, nivu za terenske obilaske i priručnu opremu sa kojima oni gase požar. U općini su svjesni da nedostaje ljudi i opreme, ali kažu do sada su vatrogasci uspijevali odgovoriti svim potrebama. Novca za opremanje i novo zapošljavanje nema, za vanredne situacije koristi se budžetska rezerva. Problem financija je izražen i to je problem koji je vjerovatno i najveći kočničar razvoja vatrogasne službe. Na rezervi su godinama vatrogasci iz Livna. Njima se čak ove godine desilo da nemaju goriva za izlazak na intervencije. Zbog toga su mještani naselja Lištani formirali vlastito dobrovoljno društvo koje egzistira na donacijama. Ideja se rodila ako okrenete se iza, još se vide tragovi toga požara koji je harao ovda Dinarom prije par godina i kada su doslovno sa golim rukama i metlama dečki gasili to. Znači, to je bila jedna opomena i kad se desi takva neka stvar, onda se svima nama oči malo više otvore, postanemo svjesniji. U Svetoj Ani se oslanjaju na kolege iz Hrvatske. U profesionalnoj vatrogasnoj brigadi Livno ne žele govoriti. Kažu, svaki izlazak u javnost ih je skupo koštao. Priznaju, ipak, da čutati neće moći još dugo. Mostarski vatrogasci o svojim problemima su godinama javno govorili. Dalo je rezultata. Dio nedostajuće opreme je nabavljen. Očekujem sljedeće godine do požarne sezone da ćemo imati i cisterne nove. Razmišlja se već i o autoljestama, dakle svemu onome što grad Mostar mora imati postrojba, mora to imati, ali nakupilo se kroz ovo vrijeme. U Mostaru je uvedena kategorija vatrogasaca na određeno vrijeme. Brigadi nedostaje ljudi, trenutno 8, a ljeti više. Mi smo i ove godine imali primanje novih 20 djelatnika tijekom požarne sezone. Grad Mostar nam osigura dodatan broj djelatnika tijekom sezone. Bez toga ne bi mogli mi odgovoriti na požarnu sezonu kako je Mostaru. Prača, Mostar i Livno pokazuju da federacija nije utapanjem dobrovoljnih vatrogasnih društava u službe civilne zaštite riješila sve probleme. Na to su nedavno putem TV1 i Oslobođenja ukazali i sarajevski vatrogasci. Vozila čija starost u prosjeku prelazi 20 godina, te 30-ak vatrogasaca u smjeni ne garantuju potpunu sigurnost građana Sarajeva. Ne bi puno pomogla ni ona četvorca iz Prače dok su u Sarajevu.